temeljem percepcije i procjene stanja u Domovinskom pokretu napravio sam po meni jedan jedini logičan korak. Taj sastanak sam inicirao osobno ja i izravno u četiri oka obavio s predsjednikom MOST-a. Nisam vodio sa sobom ni gospodina Marija Radića, a još manje sam sa sobom vodio gospodina Raspudića i gospodina Grmoju. I ja mislim da, za razliku bilo koga ko nešto vodi, ko nešto zna o vođenju i pregovaranju, da sam dovoljno rekao. Mogu samo reći da i dalje će Domovinski pokret biti otvoren i otvoren je za koaliranje sa strankama istog ili sličnog svjetonazora, a sve druge ove komentare koji se čuju u javnosti, tumačim ih da su u svojstvu, što sam i prvi put rekao, miniranje toga. I samo ću reći jednu stvar, tu nema puno filozofije, ova stvar je vrlo, vrlo jednostavna. Najviše tko se raduje situaciji u kojoj MOST i Domovinski pokret ne realiziraju i ne tvore jedan blok je Andrej Plenković. I mislim da je to svima jasno i da ćemo se svi složiti.